Dok ti draga doma spavaš mirnim snom, mjesečina zlatna pada na naš dom. Ja sam sam u hladnoj noći i ne znam da ću doći da još jednom vidim rodni dom. Dobar vam dan, pozdravljam svoje kolege, predstavnike medija, pozdravljam sve vas u ovoj dvorani, najavljujem konferenciju za tisak Udruge pripadnika 153. brigade HV-a Velika Gorica. Naime, ova konferencija za tisak ujedno je i početak obilježavanja 15. obljetnice osnivanja 153. brigade HV-a Velika Gorica. Kao što sam rekla, naši gosti, naši domaćini su Udruga pripadnika 153. brigade i njihovi gosti. Ja ću ih redom predstaviti. Gospodin Ivan Mišerić, predsjednik Udruge pripadnika 153. brigade. Dobar vam dan. Gospodin Tonino Picula, gradonačelnik Velike Gorice. Dobar vam dan. Ili dobro večer, može i tako. Gospodin Miroslav Drljača, reći ćemo nešto kasnije, gospodin je autor scenarija o dokumentarnog filma o ratnom putu 153. brigade i gospođica Romana Rožić, kriva za sve, redateljica dokumentarnog filma. Domovino, slatko, milo panje, a ti draga, srca u fistanje. Poštovani posjetitelji, dragi gosti, dragi prijatelji, dobro vam večer i dobrodošli na otvorenje izložbe ratnih fotografija autora Ivana Kukovića. Ova izložba ujedno je službeni početak obilježavanja 15. obljetnice osnivanja 153. brigade HV-a Velike Gorice. Prije mene ovu predivnu glazbenu dobrodošlicu zaželjeli su vam naši večerašnji glazbeni gosti, gospodin Bojan Pogrmilović u sklavirsku pratnju, gospođice Lane Pravić. A sada pozivam gospodina Nikicu Repača, jednog od zapovjednika 153. brigade i današnjeg člana izvršnog odbora Udruge pripadnika 153. brigade, da nam kaže nešto o ratnom putu 153. brigade. Gospodine Repač, izvolite. U bespuću povijesnih zbivanja dogodio se i domovinski rat. U njemu smo se našli, htjeli mi to ili ne, u nepravednom i nametnutom ratu. Niti Velika Gorica, tada općina Zagreba nije pošteđena. Blizina jasna, jasna, od pameti preko Dura, preko Dura, Hrvatska nam pjesma leti, sve do sinjeg tamo mora. Čas za smega, čas pogrom, vječna je gazda naš dom. Nek se slože grla bratska, živjela Hrvatska. Nek se slože grla bratska, živjela, živjela, živjela Hrvatska. On završio je 1988. godine u Zagrebu. Fotografijom se počinje baviti od rane mlađosti, još u osnovnoj školi. Godine 1995. postaje članom AFPO-a. Surađivao je sa više novinarskih kuća i izlagao na više zajedničkih izložbi. Svojim fotografijama obogatio je pismohranu osamostaljenja Hrvatske države. Evo, toliko smo pozdravili našeg autora, gospodina Ivana Kukovića, a sada pozivam predsjednicu gradskog vijeća, gospođu Vesnu Škare-Ožbolt, da otvori ovu večerašnju izložbu. Izvolite. Hvala lijepo. Poštovani pripadnici 153. brigade Hrvatske vojske Velika Gorica, poštovani gradonačelniče, uvaženi direktore, dragi Velikogoričani, doista osjećam čast, veliku čast i ugodno večeras otvoriti izložbu ratnih fotografija 153. brigade Hrvatske vojske Velika Gorica. Evo mi obilježavamo, počinjemo sa obilježavanjem, dakle 15. obljetnice brigade, mobilizirane davne, mnogi će se od vas sjećati, 2. listopada 1991. godine. Tko imao priliku pročitati
povjesnicu 153. brigade Hrvatske vojske Velika Gorica, zna da je brigada uz područje grada Velike Gorice, Banovine i Pokupskog djelovala širom Hrvatske na mnogim bojišnicama u Domovinskom ratu, od Đakova, Osijeka pa sve do Sinja i Dubrovnika. I veliku, značajnu potporu oslobađanju hrvatskih teritorija, ova naša brigada dala je u okviru redarstvene akcije Oluja, oslobađanjem Gline i Topuskog te nasilju Hrvatskog Rijeke. Nama koji smo došli obilježiti ovu doista prekrasnu izložbu i na kraju čast mi je proglasiti ovu izložbu otvorenom. Nakon toga, naravno, u ime domaćina i na prigodno druženje i domjenak u prostoru. Osvajanja hrvatskog prostora, rat se ipak dogodio i to pravi osvajački rat sa svim svim strahotama
koje nisu mimoišle i grad Goricu, Veliku Goricu i njegove stanovnike. Srdačno vas pozdravljam u ime organizacijskog odbora za obilježavanje 15. godišnjice osnutka 153. brigade Hrvatske vojske Velike Gorice. Večeras se nazočimo središnjem događaju programa višednevnog obilježavanja ove značajne obljetnice, premijernom prikazivanju dokumentarnog filma o ratnom putu 153. velikogoričke brigade Hrvatske vojske. To je još jedan doprinos udruge pripadnika 153. brigade Hrvatske vojske širenju povijesne istine o Domovinskom ratu, a posebno očuvanju uspomene na 72 poginula pripadnika 153. brigade Hrvatske vojske. Poštovane dame i gospodo, pozivam vas da minutom šutnje odamo počast svim poginulim pripadnicima 153. brigade, kao i svim poginulim hrvatskim braniteljima u Domovinskom ratu. Neka im je vječna slava i hvala. Dragi suborci, dame i gospode, osobita mi čast i zadovoljstvo pozdraviti vas danas u Slobodnoj Hrvatskoj na dan kada je prije 15 godina osnovana 10. brigada teritorijalne obrane Velika Gorica, odnosno 153. brigada Hrvatske vojske. Namjera mi je bila poslati poruku, osobito mladima, da se naizgled neostvarivi ciljevi mogu dostići ukoliko nas krasi jedinstvo u cilju i djelovanju, spremnost na žrtvu i beskrajna ljubav. Plod takvog odricanja i takve ljubavi je slobodna Hrvatska. Da se zna, da se pamti, da se ne zaboravi. Poštovane gospođe i gospodo, draga djeco, mladih branitelja, najmiliji mladih branitelja, cijenjeni branitelji 153. brigade. Odmah bih želio u svoje, kao ime gradskog poglavarstva grada Velike Gorice, zahvaliti svima koji su tokom proteklih godinu dana sudjelovali u pripremi i realizaciji programa obilježavanja 15. godišnjice osnovna 153. brigade Hrvatske vojske Velika Gorica. Još vam jednom čestitam na hrabrosti i odlučnosti u Domovinskom ratu,
čestitam vam 15. obljetnicu osnutka 153. velikogoričke brigade, te mi dopustite da vašem prvom ratnom zapovjedniku uručim zahvalnicu Zagrebačke županije. Hvala vam lijepa. Čast i zadovoljstvo pozdraviti vas u ime načelnika glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske generala Zbora Josipa Lucića i ujedno vam prenijeti pozdrave predsjednika Republike Hrvatske i vrhovnog zapovjednika Oružanih snaga gospodina Stjepana Mesića. Povodom 15. obljetnice ustrojavanja i djelovanja 153. brigade Republike Hrvatske Velika Gorica. Meni je to posebna čast i zadovoljstvo s obzirom da smatram da sam jedan od vas i s obzirom da sam u svojoj vojnoj karijeri vjerojatno najviše naučio dok sam bio pripadnik 153. brigade, a smatram da sam znanja koja sam naučio u tijeku dok sam bio pripadnik 153. brigade uspješno prenosio i na drugim bojištima Republike Hrvatske, posebno u području djelovanja zbornog područja Gospić. Danas kada obilježavamo godišnicu, 15. obljetnicu ustrojavanja 153. brigade, možemo reći da 153. brigada bila ponos Oružanih snaga Republike Hrvatske i o tome je Pipinić jako lijepo govorio i veoma emotivno, što je kod mene izazvalo neprocjenjive i strahovito duboke emocije i smatram da svi vi dijelite te emocije o tome kako je bila 153. brigada, kako je bila uspješna i kako je djelovala na svim područjima gdje su se branili nacionalni interesi Republike Hrvatske. Poštovane dame i gospodo, središnji događaj programa višednevnog obilježavanja 15. godišnjice osnivanja 153. brigade Hrvatske vojske je premijerno prikazivanje dokumentarnog filma Ratni put 153. velikogoričke brigade Hrvatske vojske. Stoga vas pozivam da u narednih 60 minuta pogledate film. Hvala svim pripadnicima 153. brigade s posebnim sjećanjem na one koji više nisu s nama. Zahvalimo još jednom velikim aplauzom.
svakako i onima koji su se dali truda, koji su imali volje i hrabrosti napraviti jedan ovakav zapis. Ja pozivam da mi se na pozornici pridruže gospođica Romana Rožić, redateljica. Magistar znanosti Miroslav Drljača, autor scenarija. Gospodin Nikola Mosedić, snimatelj. Suradnici na filmu, gospodin Nenad Pipinić, gospodin Željko Carić, gospodin Marin Klarić, gospodin Željko Klarić, gospodin Nikica Repač, gospodin Ivan Zabarac i pozivam gospodina Ivana Mišerića, izvršnog producenta filma i predsjednika udruge pripadnika 153. brigade Hrvatske vojske. Dakle, to su ljudi koji su imali hrabrosti i volje i koji zaslužuju veliko hvala. Koji su nam omogućili da sa sredstvima koje su bila potrebna za realizaciju ovog filma, eto, učinimo ovo djelo na ponos i diku sviju nas. Posebno se zahvaljujem našim članovima, autorima, Romani Rožić, scenaristu Miru Drljaču i jasno svim članovima izvršnog odbora naše udruge. Ovo je jedan od zadataka koje je naša udruga provela u posljednjih 2 godine i mislim da smo ga časno obavili, a to ste i vaši neskog i potvrdili. Jer bih vam rekao da mi idemo i dalje sa našim projektima, poslije ovog projekta, slijedi formiranje Muzeja Domovinskog rata. Hvala vam lijepo. A sad ću pozvati jednog od pripadnika 153. brigade, gospodina Marijana Lučana Crtu, koautora himne 153. brigade, pa ćemo čuti kako ona zvuči. Treće kad
53. stoji i ničeg se ne boji na braniku svoje Hrvatske. 153. stoji i ničeg se ne boji na braniku svoje Hrvatske. I vjerujem, puni emocija, ponosa, stigli smo do kraja ovog obilježavanja 15. obljetnice osnutka 153. brigade. Hvala svima vama koji ste došli večeras ovdje i uveličili ovu obljetnicu. Udruga pripadnika 153. brigade svima vama poklanja DVD sa filmom koji ste upravo vidjeli i primit ćete ga na izlasku u predvorju ove zgrade, a u njihovo ime pozivam vas da se nakon toga uputite u podrum kako biste se svi zajedno družili na jednom prigodnom domjenku. Laka vam noć. Čuvam tvoje livade.
staze. Ne dam da te tuđe noge gaze. Čuvam tvoje livade i staze. Kao i na ostalim ratištima diljem naše mjesta. Ti si s Božom, se ili odete vas da? A ja gledam, samo se prašim da, otimaš. A ti si imao da oškušiti, a ovo ima drugi nadaj. Draga, doma spavaš milim snom. Mjesečina zlatna pada na naš dom. Ja sam sam u hladnoj noći i ne znam da ću doći. Sada još jednom vidim rodin dom. Oko mene sad su sjene prijatelja, što su pali za slobodu Hrvatske, a u grlu gorak je okus pobjede 153. brigade. Kraj rova, trava blista, rosa je, dok na nebu sunce sjaji, zora je. To sloboda nama stiže, iz grla krik se diže, pravo nebu, sam to zlepi. Neka znade, dušman kleti nestaće, to se narod njenu sveti propašće. 153. stoji i ničeg se ne boji na braniku naše Hrvatske. 153. stoji i ničeg se ne boji na braniku naše Hrvatske.